Prvo, što se tiče postupka izbora predsjednika, odnosno predsjednice Vrhovnoga suda, potrebno je držati se Ustava, držati se zakona. I činjenica da je i Ustavni sud vrlo jasno kazao, on je jedini meritoran da kaže da li je nešto u skladu sa Ustavom ili ne, da je postupak u koji je predsjednik bio krenuo bez poštivanja javnog poziva koje je raspisalo Državno sudbeno vijeće, bio pogrešan. Dakle, dogodilo se ono što smo cijelo vrijeme govorili. U tom procesu profesorica Đurđević je pristala biti kandidat u proceduri koja je prema mišljenju Ustavnog suda nije bila u skladu sa zakonom. A samim time nije u skladu sa Ustavom. Što se tiče naše pozicije, mi nju nećemo podržati. Dakle, bez obzira na njene osobne kvalitete, na bilo kakve druge okolnosti, to više nije bitno. Ono što je bitno da po našem dubokom uvjerenju ne može se postati predsjednik ili predsjednica Vrhovnog suda ako se ne poštuje zakonski reguliran proces predlaganja, a potom i biranja. I točka. I tu nema nikakvih ni pluseva, ni minusa, niti bilo čega drugoga. Što se tiče ovoga ostaloga čemu hrvatska javnost i hrvatska scena svjedoči, ja bih tu rekao samo nekoliko detalja, budući da ta salva uvreda koja ide prema svima sad gotovo već pa da se mediji i društvo navikavaju kao da je to normalno i da je to nekakvo prepucavanje, da je to neki obračun, da su to neke žestoke reakcije, da je to nastavak nekih prepirki, nije. Riječ je o političkom divljaštvu ispod svih razina komunikacije. Riječ je o inačenju na procedurama, a potom na metodologiji vrijeđanja svih onih koji imaju drukčije stajalište. I to je neprihvatljivo. To je neprihvatljivo, a posebno bi bilo loše za hrvatsko društvo i hrvatsku političku scenu da dio javnosti to odobrava. To bi bila katastrofa. To je onda sramota ne samo za ovoga koji to govori i radi, nego i za sve one koji to podržavaju eventualno, ja se nadam da ih je malo, da je to stvarno talog društvenih mreža, jer je to podloga za govor mržnje, pa onda i za fizičke napade na one koji se tako vrijeđa. Tu mislim prije svega na gospodina Pupovca, koji je napadnut kao predsjednik SDSS-a i dugogodišnji zastupnik u Hrvatskom saboru na jedan besprizoran način. Besprizoran način od strane predsjednika Republike, i smatram da bi mu se on trebao ispričati, kao i cijeloj javnosti, za ovo što je izgovorio. Slično je i s medijima. Vidim da ne samo predsjednik, nego i njegov glasnogovornik napadaju novinare i medije. I to zahtjeva reakciju. Čak mi se čini da oni mediji koji su napadnuti nekako preplašeno, sramežljivo reagiraju. Čitate njihove naslovnice danas ili njihove emisije, pa to je ispod razine onoga što su doživjeli. Ispod razine onoga što su doživjeli. S druge strane, utjecaj predsjednika na način da on osobno doziva zastupnike u Hrvatskom saboru, podsjećam, onaj isti Hrvatski sabor u koji taj isti predsjednik nije želio doći kao pozvani gost na konstituirajuću sjednicu, je jedna nova dimenzija poimanja i operativnog djelovanja predsjednika Republike. Njegova ustavna zadaća je predlagati kandidatkinju ili kandidata. Njegova ustavna zadaća nije dozivati ljude iz parlamentarne većine ili neke druge i pretvarati ih u neke njegove žetončiće. To nije njegova zadaća. To nije zadaća predsjednika Republike. Expressis verbis, artikuliranje da je njegovo političko djelovanje protiv HDZ-a kao političke stranke, također je iskorak iz onoga što su njegove ustavne ovlasti. I o tome isto treba govoriti. A što se tiče ovih osobnih kvalifikacija, poput Brutis porcije cattivi, possiamo dire anche che qualcuno fa schifo, se capisce l'italiano o no? Lei capisce. Dakle, ja se na tu razinu spuštati neću, ali ću ustati u obranu drugih kolega, u obranu novinara,
u obranu slobode medija, pa u konačnici i u razotkrivanje jedne netočne teze koja se nastoji plasirati kroz medije ili neke aktere koji su njom očito skloni, banaliziranjem i pojednostavljivanjem izbora čelne osobe Vrhovnog suda sa znakom jednakosti reforme hrvatskog pravosuđa. To nije znak jednakosti. Reformu pravosuđa radi vlada, radi Hrvatski sabor, rade i kontekst promjene zakona, radi digitalizacija hrvatskog pravosuđa, radi smanjivanje broja predmeta, radi davanje vrlo preciznih akcijskih planova sucima koliko predmete u kojem roku moraju riješiti da bi bili dobro ocijenjeni. Radi se tako da se Državno sudbeno vijeće ili pak predsjednici sudova dobro angažiraju kako, na koji način, da li u skladu sa zakonom i da li u skladu sa sudačkom etikom, suci na njihovim sudovima rade svoj posao. To nije nikakva obrana. To su alati i načini kako djelovati. I s te strane, mislim da je jako važno da hrvatska javnost dobro shvati o čemu se ovdje radi. Da ovdje nema nikakvoga skrivanja i za nekakve želje za reformom pravosuđa. To ovdje nije slučaj. To je politički pamflet koji se nastoji prodati hrvatskoj javnosti. Međutim, ima nas dovoljno koji jako dobro vidimo, jako dobro čujemo, jako dobro razumijemo i znamo se u ovakvoj situaciji postaviti. Bi li prema vašem mišljenju trebalo pokrenuti opoziv? Pa ukoliko se ovako nastavi, može se i o tome razgovarati, s obzirom da su ovi koji su mu lani pomogli da postane predsjednik Republike već rekli da su protiv toga, teško je skupiti dovoljan broj glasova u Hrvatskom saboru. Tu mislim na Most, naravno, da nema nekih dilema, da mislite da nismo možda zaboravili komu je pomogao da se izabere. A glume neku klerikalnu desnicu. A u biti su za predsjednika koji dolazi sa lijevog spektra. To njihovi birači, apeliram, njihovi birači, osobito uoči ovih lokalnih izbora, dobro moraju znati. Glume klerikalnu desnicu, a u biti podržavaju, sad to više nego jasno, lijevoga predsjednika. Još nešto. Ja se pitam, gospodine Grbin, gospodine Klisović, gospodine Miljenić, zašto šutite? Da li vi odobravate ovakve divljačke i vulgarne napade na zastupnika Pupovca? Da vas čujem. Ajde, zucnite.